da li se Lokotari u klubu, da se kaže općenito, te vaše divizije, moram priznati da imaju odličan sluh, da osluškuju i da na naše potrebe. Ja bih se hvalio na dugogodišnjem partnerstvu i stvarno Lokotari klub, evo, i u vrijeme COVID-a, bio je uz nas, pratio nas i osluškivao naše potrebe. Imali smo donaciju i zaštitne opreme s njihove strane. Konkretno ova donacija, rekli su kolege prije mene, definitivno će nam pomoći da zadržimo i podignemo standard liječenja najosjetljivije naše populacije, znači djece. Tako da kažem, tim više ova donacija još nam je vrijednija. Današnja suvremena medicina jednostavno se prebrzo razvija i nije moguće praviti uvijek korak sve te dakle do dostignuća. Tako da na ovakve vrste dakle, pomoći i itekako puno znači. Svi znamo da naša država nije mogućnosti kažem dati sve te tehnološke napretke, ali zato imamo evo ovako svjesne i udruge i pojedinačne ali i gospodarstvenike koji su tu da uskoče i da daju ruku, da se kažem itekako socijalno i osviješteni i odgovorni. Evo još jednom veliko hvala u ime KBC-a.